Uzašašće Gospodinovo, u narodu poznato i kao Spasovo, kršćanski je blagdan koji se slavi 40 dana nakon Uskrsa. Njime se obilježava trenutak kada je Isus, prema Novom Zavjetu, pred svojim učenicima uzdignut na nebo. Naziv Spasovo dolazi od vjerovanja da je Isusovim uzlaskom na nebo dovršeno djelo spasenja čovječanstva. Blagdan označava Isusov prijelaz iz zemaljskog oblika postojanja u božansku proslavu s desne strane Oca. To je ujedno i najava njegova ponovnog dolaska. Uvijek pada u četvrtak, jer je to točno 40 dan nakon nedjelje uskrsnuća, brojeći i sam Uskrs. Uzašašće je svojevrsna priprava za blagdan duhova, Pedesetnicu. Isus je obećao učenicima da ih neće ostaviti same, već da će im poslati duha branitelja, što se događa 10 dana nakon Uzašašća. U hrvatskoj pučkoj tradiciji, Spasovo je oduvijek bilo cijenjen blagdan, često popraćen procesijama kroz polja, blagoslov polja, kako bi se zazvala zaštita uroda od nepogoda. Molitva na svetkovinu Uzašašća. Gospodine Isuse, kad si ti uzašao na nebo, anđeli rekoše 11-torici, što stojite i gledate u nebo? Ali pred 40 dana na grobu isti anđeli rekoše ženama, što gledate prema dolje? Nije ovdje. Uskrsno. Jesu li anđeli bili zaboravljivi da su tako brzo promijenili mišljenje? Što činiti, Gospodine Isuse? Gledati prema dolje, na zemlju, ili prema gore, na nebo? I jedno i drugo, kažeš ti, ja sam na nebu, gledajte dakle prema gore, prema meni, i molite. Ali ja sam i na zemlji, u siromašnima, malenima, bolesnima i griješnicima. Ostaje vam dakle činiti ono dolje, za njih i za mene. Privremeno barem. Gospodine Isuse, daj da gledamo prema nebu, a da ne zaboravimo zemlju, i obratno. Jer sve što činimo na zemlji onima koji su tvoji, tebi činimo.